Kao da su kazaljke na satu stale u nekom pogrešnom svom izračunu, jer malo tko bi rekao da se dan tek polako budi. Štoviše, sve je izgledalo kao u udarnom terminu za koncert, a bilo je tek 5 ujutro. Koncert na otvorenom uvijek nudi izazove, pa se i prvo ljetno sunce probijalo kroz oblake kao da se igra. To je priroda i to je ta čar, i glazba u kombinaciji s prirodom je prirodna pojava, sam htjela reći. Bilo je lijepo danas i tako mi je drago da dođu ljudi, da i to traje već sad 8 godina, nikad ne znaš koliko će trajati, da li će, i uvijek je iznova zapravo 100 upitnika u glavi. Dogodi se trenutak kada se sve posloži, reći će Ana, pa je tako bilo i sa ovogodišnjim gostima. Kad sam čula kako pjeva, jednostavno sam ga vidjela ovdje. I mislim da je jako lijepa kombinacija baš gudačih instrumenata i vokala, vrlo su slični. I piano je ovdje bio, koji je dao svoju drugu dimenziju. Mladi umjetnik oduševljen je i pozornicom i suradnjom. Ovo nekako nazivamo tom krunom naše suradnje, i evo, meni je bilo jedno iskustvo koje ću sigurno dugo pamtiti, jer za dijete od 14 godina ovo je stvarno jedna velika stvar. Već sada sa sigurnošću svojih mladih 14 godina o budućnosti će reći. Prije svega da ostane normalno dijete, normalna osoba, dalje ćemo vidjeti šta će se događati. Probuditi se uz glazbu nije propustio ni dubrovačko-neretvanski župan. Čini mi se da ove godine smo nadmašili sve rekorde i sigurno da među njima ima i naših posjetitelja. Ove godine koncert se nije imao humanitarnu notu na koju nas je Ana navikla. Ali ako nije danas, znači da neće biti sljedeći puta ili neće biti neka druga prigoda. Jedinstvena pozornica, glazba, umjetnost i buđenje novog dana učinili su početak još jednog ljeta posebnim, pa je na samome kraju uslijedila i pozivnica. Vidimo se na Srđu sljedeće godine na 9. festivalu Ana u gradu.